Povijesno gledano, cijene zlata imaju pozitivan trend rasta. Ipak, u kraćim intervalima cijena može i padati, no zato se zlato i preporučuje za dugoročno ulaganje. Uzmemo li u obzir duže vremensko razdoblje od 20 godina, primijetit ćemo da je cijena zlata narasla za gotovo 700%. To u praksi znači da ako ste prije 20 godina kupili zlato u vrijednosti 20.000 eura, danas ta ista investicija vrijedi oko 160.000 eura, koliko u prosjeku vrijedi jedan stan u novogradnji. Cijene zlata ovise o političkim, društvenim i gospodarskim kretanjima. U načelu, kod snažnih političkih nesigurnosti ili gospodarskih kriza, cijene zlata izrazito snažno rastu. Cijene zlata mijenjaju se svakodnevno, a osim o vanjskim faktorima poput gospodarske i političke nesigurnosti, ovise i o ekonomskim čimbenicima poput ponude i potražnje, troškova proizvodnje i sl. Primjerice, zbog zatvaranja većeg broja rudnika i povećanih troškova eksploatacije zlata iz zemljine kore, kao i povećane potražnje za zlatom, osobito iz Indije i Kine, može se očekivati daljnji rast cijene zlata na koje će i dalje utjecati politički i gospodarski faktori, od visine kamatnih stopa u gospodarstvu i inflacije do stabilnosti ključnih globalnih vlada i međunarodnih zajednica. Zahvaljujući inflaciji, trgovinskim sukobima i brojnim ratovima, cijena zlata je u posljednjih 5 godina narasla za oko 85%, a prosječan rast cijene zlata u tom periodu iznosio je oko 13% godišnje. Ovakav prinos teško može osigurati bilo koji drugi oblik ulaganja. Upravo zato sve više ljudi odlučuje štedjeti u zlatu za sigurnu i bezbrižnu budućnost.